Snim. Može. Malo. Nema problema. Biće ovdje upis, ja vidim. Dakle, sad za jednu, 2,5 minute kad počne zvona zvoniti, svi ustanite i preći. Ko šta ti imaš? Imate novi dar, ovdje su ugoško. Biće upis, radio bi se. To bi jedan sam njihova kočenava. Ona snima. Ovo je video kamera, znači da se čuje zvuk. Ajde tamo bliši, sjedni, sad ćemo se čuje. Sve vas srdačno pozdravljamo večeras u oči svjetkovine Presvetog Trojstva, kada ćemo u našoj župi podijeliti se plemena krizme za ovogodišnje redovite prizvanike. Evo imamo sreću da nismo morali odgađati kao lani krizmu, iako je priprema za krizmu bila naravno manjkava, mi se nadamo da će krizvanici toga biti svjesni, da će nastojati
nakon krizme dopuniti ono što je nedostajalo. A sada ćemo prozvati sve krizmanike da se prijave i izraze svoj, evo me, gospodin. Bruno Bencek. Evo. Dođi jedan metar naprijed, istupi i reci, evo me. Tako, dobro. Tomislav Virviša. Ana Marija Vupić. Bruno Burazov. Vrazer. Teo Curač. Petar Cvjetković. Iris Filipin. Petra Gavranović. Stela Hladilo. Borna Kalina. Neda Kobilić. Maroje Kraljević. Andreja Matana. Ivana Meralo. Andro Pavlović. Domagoj Prkačin. Maroje Sršen. Marko Šimunović. Mateo Vučićević. Božo Vujić. Bruno Rukavina. Doroteja Rukavina. To su 24 krizmani. Dakle, 24 krizmanice i krizmanike su rekli, evo me, pred gospodinom koji ih zove, jesu li spremni primiti, sudjelovati, primiti sa kramena, oni su izrazili svoju spremnost. Evo zajedno s njima i mi izrazimo svoju spremnost da slušamo Božju riječ, da slavimo zajedno ovaj veliki dan i važan sa kramena. Ispovjedam se Bogu svemogućem, Bogu svemogućem, Naša prema nas u život vječni. Jer ti si jedin sve,
pomolimo se. Bože, Oče, poslać na svijet svoga Sina, na riječ istini Duha Posvetitelja, da ljudima objaviš tajnu svoga života. Udjeli nam da ispovjedamo pravu vjeru, priznajmo slavno vječno trojstvo, te se klanjamo Tebi sve mogućem i jedinom Bogu. Gospodu našem Isu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige ponovljenog zakona. Reče Mojsije narodu, ispitaj samo prijašnja vremena što su protekla prije tebe, sve od kada je Bog stvorio čovjeka na zemlji. Je li ikad s jednog kraja nebesa do drugoga bilo ovako veličanstvena događaja? Je li se što tako čulo? Je li ikad koji narod čuo glas Boga koji govori usred ognja, kao što si ti čuo i na životu ostao? Ili pokuša li koji Bog da ode i uzme sebi jedan narod usred drugog naroda, kušnjama, znakovima, čudesima i ratom, jakom lukom i ispruženom mišicom, uza silne strahote, kao što je sve to na vaše oči učinio za vas Gospodin Bog vaš u Egiptu. Danas, dakle, spoznaj i zasadi u srce svoje, Gospodin je Bog gore na nebu i ovdje na zemlji, drugoga nema. Drži njegove zakone i njegove zapovjedi, koje ti dajem danas, da dobro bude tebi i tvojoj djeci poslije tebe, da dugo poživiš na zemlji koju ti Gospodin, Bog tvoj, daje za uvijek. Riječ je Gospodnja. Baštinici Božji, a su baštinici Kristovi. Kada doista s njime zajedno trpimo, da se zajedno s njime i proslavimo.
Riječ je Gospodnja. Padoše ničice predan, a neki posumnjaše, Isus im pristupi i prozbori. Dana mi je sva vlast na neboj na zemlji. Pođite dakle i učinite mojim učenicima sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga i učeći ih čuvati sve što sam vam zapovjedio. Jer ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Riječ Gospodnja. Slavljeni Hriste. Dragi križanici, kumovi, dragi vjernici, započeli smo svetu misu spremnošću krizmanika da reknu, evo me, ti me zoveš, ja ću biti svjedok, ja ću poći za tobom do na kraja svijeta, cijelog svog života da svjedočim za tebe, i ti si moj gospodin. Sada kad stupaš, kad stupaju ova doskoro djeca, sad već mladost, u zrelu dobu, jesu li spremni preuzeti nas i tako velike zadaće, zadaću slobode, zrelosti, odgovornosti. Postali su zreli, postaju zreli svaki dan. Ali ta zrelost traži tu snagu, te darove koje sam čovjek sam sebi ne može dati, ni drugima čovjek ne može dati, samo Bog može dati ljudima tu snagu, tu zrelost, tu osobnost koja je najveći dar koji čovjek ima, da čovjek postane osoba od one male bebe kad se rodi, koje ste donosili na krštenje, pa vidi sada kakva je izrasla mladost. Prije koliko je 17, 16, 17, 18 godina. To vrijeme tako snažno nas opominje kako život bulja i kako treba naći svako za sebe taj prostor slobode na koji ga Bog zove, tu snagu duha da bude čovjek na svom mjestu sa svim vrijednostima ljudskim, da nađe sebe u razgovoru, u dijalogu, bilo u obitelji, u školi, u crkvi, među prijateljima, sa bolestnima, starima, susjedima, da zna istinu. Zna istinu o životu. Evo sad ulazite u tu istinu koja nam je, koja nam je potrebna, ali te istine o ljudima odmah primjećujemo, nema da je čovjek tako jak i samostalan da se može bez pomoći, bez Duha Božijega, bez darova Duha Svetoga nositi da bi ispunio sve te zahtjeve koje pred čovjeka stavlja život. Oni su mali. A Sotona uvijek vredna.
i vreba one koji su najranjiviji, najnježniji, najljepši, najuzvišeniji, kao što oluja udara na zvonike i vrhove, tako i zlo udara najviše na one koji bi mogli biti zaista dobri. Kako se duprijeti tim zlima? Kako se duprijeti svemu zlu i da u sebi nađemo snagu i mir? Jer nas zlo uvijek izaziva, a mi smo pozvani jedne druge tješiti i da nas Bog tješi. Duh Boži je koji je naš odvjetnik. Riječ odvjetnik ili advokat, branilac, danas je izgubilo onu vrijednost kako je nekada, što je značila nekad riječ odvjetnik. Kad vidite danas na sudu, evo imamo, nažalost, previše na televiziji sudova, za ovo, za ono, ko najviše govori? Odvjetnici. Koga se najviše pita? Odvjetnike. A nije nekad bilo tako. Nekada, u stara vremena, odvjetnik je šaptao šta će tuženik govoriti. Sjedio je kao kum. Vaši kumovi su u stvari ti nekadašnji odvjetnici koji vam šapću, koji vam daju podršku, šta ćete vi govoriti, šta ćete vi reći. Vi trebate reći, niko vam, vi, niko drugi vam ne treba umjesto vas govoriti. Ti ne vidiš okrivljenog nikada, uvijek neki izlaze ljudi i umjesto njih cijelo vrijeme nešto pričaju. Ti ne vidiš zaista šta je to pravo i ne vidiš meritum, tako reći, stvari. A meritum stvari jeste da nam potrebno je neko da šapće, potrebno je neko da nas upućuje, potrebno je da nas neko tješi, ali ono utjehu koja nije jeftina. Kaže Papa Franjo neki dan, kad ljudi daju utjehu, to vam je otprilike kao kad vas boli glava, daju vam aspirin. A sutra će vas opet boli glava. Pa i prečutra, i zubi, i noge, i koljena, i leđa. A ko će ti dati zdravlje? E to je ta utjeha koja dolazi iz dubine svakoga čovjeka, iz dubine svakoga srca, i zato ste vi isto tako potrebni biti branitelji i tješitelji jedni drugi. Jer nam je Duh Sveti koji vi primate i branitelji i tješitelji. I onom utjehom koju vi sebe tješite, kad vam je teško, tješite jedni drugi. I tješite svoje. Tješite svoje roditelje. Tješite koji su potrebni. Vi ste ti koji sada preuzimate tako važne uloge i znajte da je Božji stil, kako kaže opet Papa Franjo, suosjećanje, nježnost, dobrota, blizina, radost, to je Božji stil. Božji stil nije bič, nije osveta, nisu ružne riječi, nisu osuđivanja, ništa od toga nije. Ali evo, dragi krizmanici, evo, to je taj život nad kojim vi ne smijete plakati, nego dati mu snagu. Mi vjerujemo da Bog može učiniti tu od vas slabih ljudi, poput onih apostola, učiniti hrabre ljude. Sutra slavimo dan državnosti, nezavisnosti Hrvatske. Tamo 90. godina, kad smo gledali i razmišljali o zemlji, mislili smo da naša vladost ništa ne vrijedi. Odvajali su i protu crkve, protu narodno. Mislili smo da ćemo svi propasti jer nećemo svima da koga osloniti. I prevarili smo se. Slobodu i najveće terete su izgledali dajmi mladi ljudi, vaši i malo stariji. Morali smo džake, srednjoškolce zaustavljati koji su
trčali da brane svoju zemlju, morali smo ju stopirati, pa vi ne znate još obrisati. No, svi bi išli braniti, tako reći. To je tako bilo. Od onih, dakle, od onih mali, od onih jadni, nisi znao šta će, oni su, morali smo ih tada, 90-ih godina, zaustavljati. Jer to je taj polet duha koji iznenada, i bez tog poleta ne bi mi imali tu našu domovinu, koja također računa na vas. Osim vaše obitelji, osim crkve, osim društva i ovaj narod, ova nacija računa na vas. I to je ta velika zadaća koja se, i život koji jeste pred vama. A evo, molit ćemo za vas, dragi krizmanici, da ga budemo dijelili pomazanje Duha Svetoga, taj dar nad svim darovima, najvrijedniji koji čovjek može primiti, da vam bude tješće, odvjetnik, da vam bude snaga, da vam uvijek šapće šta ćete govoriti, kako ćete se ponašati, što ćete činiti, kako odgovoriti na izazove, kako se oduprijeti zlu, kako činiti dobro, kako ne zdvajati, nego imati snage. Evo, zajedno s vama to će učiniti naravno vaši kumovi, vaši roditelji, prijatelji, braća, sestre koji su vas ovdje dopratili. Sada ćemo pristupiti samom sakramentu potvrde. Apostoli su prema Gospodinom obećanju da na 50. primili Duha Svetoga. Oni su, kako čitamo djelom apostolskim, imali vlast usavršavati djelo krštenja davanja Duha Svetoga. Kad je Sveti Pavao položio ruke na već neke krštene, na njih je sišao do Sveti, te su govorili različitim vjezicima i prorokovali. Biskupi, nasljednici apostola, imaju tu vlast, te sam ili preko svećenika koji su za to zaduženi i određeni potvrđuju Duha Svetoga onima koji su po krštenju već rođeni. Premda se danas dolazak Duha Svetog naučuje više u daru raždi jezika, vjerom ipak znamo da i mi primamo Duha Svetoga po kojem se ljubav Božja razlijeva u našim srcima i po kojem samjerenu su jedinstvu vjere i raznolikosti poziva. On u Sveti nevidljivo posvećuje i ujedinjuje crkvu. Predragi, da Duha Svetog koga ćete primiti duhovni je bidet kojim ćete sa savršenije Kristusu obličiti i potpunije postati članom njegove crkve. Jer i sam je Krist, kada je na krštenju kojim je podijelio jedan bio pomazan Duho Sveti, poslan izvršiti dijelo sve službe, da ovaj toga duha zemljom razvrti. Vi dakle, koji ste već kršteni, sada ćete primiti silu njegovog duha i na čelu ćete biti obilježeni njegovim križem. Jer morate pre svijetu biti svjedoci njegove muke i sluča, tako da vaš život, kako reče apostol, na svakom mjestu bude Kristov i miris. Njegovo tajstveno tijelo, to je crkva, Boži narod, od njega prima različite milosti koje isti Duh Sveti dijeli pojedincima na izgradnju tijela u jedinstvu i ljubavi. Budite zato živi u Duhu svoje crkve. Trudite se pod vodstvom Duha Svetoga svima služiti poput Krista, koji nije došao da bude služen, nego da služi. A sada, prije nego što primite Duha Božjega, sjetite se vjeru koju ste na krštenju primili i koju su vaši roditelji kumovi tada umjesto vas ispovjedili. Zato vas pitam, i krizmanike kumove i sve vas, odričete li se Sotone i svih dijela i zavođenja njegovih? A sad vas pitam, vjerujete li Boga Otca Svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem.
Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jednorođenog, Gospoda našeg, rođenog djevice Marije, koji je trpio, bio pokupan, uskrsnuo od mrtvih i sjedi s desnu oči? Vjerujete li u Duha Svetoga, Gospoda životvorca, koji se kao apostolima dana 50-ice danas po sakramentu potvrde na poseban način vama daje? Vjerujete li u Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera naša, to je vjera Crkve, nju ispovjedamo i njome se dičemo, Kristu Isusu Gospodinu našemu. Pomolimo se sada, predragi, Bogu sve moguće, na dobu svoju posljednju djecu, koja su već u krstu danovo rođena na život vječni, da dobrostvo iznije Duha Svetoga. On neka ih utvrdi obiljem svojih darova i svoje pomazanje se obliči Kristu, Sinu Božijem. Svemogući Bože, Oče Gospoda naše Isusa Krista, Ti si ove svoje sluge, oslobađajući ih od grijeha, na novo rodio iz vode Duha Svetoga. Pošalji, Gospodine, Duha svoga branitelja, daj im Duha mudrosti i razuma, Duha savjeta i jakosti, Duha znanja i pobožnosti, ispuni ih Duhom svoga straha po Kristu Gospodinu našem. A sada ćemo pristupiti samo pomazanju. Bruno, primi peća dara Duha Svetoga,
Mir tebi. Doma gledu, mi treće vlada druga svjetova. Mir tebi. Vlada, mi treće vlada druga svjetova. Mir tebi. Što smo pomazali milisnim uljem balzama i masline krizmanim uljem, sada ćemo za njih uputiti molitve. Neka naša molitva bude jednodušna, kao što ima jedna vjera, ufajna ljubav, što proističu iz Duha Svetoga koji ga ste primili. Zajedno s Kristovim namjesnikom, popom našim tronom, s našim biskupom Otom i svim biskupima svijeta. Neka se crkva Duhom Svetim sabrana, sve do Gospodinova dolaska širi i roste, u jedinstvu vjere i ljubavi, molimo te. Za nas, kandidate za krizmu, koji ćemo biti obilježeni darom Duha Svetoga, da budemo u vjeri postojani, u ljubavi utvrđeni, milošću Božjom ispunjeni, da da svakog dana slijedimo i svjedočimo Krista Gospodina, molimo te. Za naše roditelje i kumove, u čiju smo vjeru krštani i koji su za nas i omčili, neka nas i dalje riječju i primjerom potiču da idemo Kristovim stopama, molimo te. Za našu župu Velike Gospe, za sav svijet, da svi ljudi stvoreni od jednog Oca, druge prihvate i priznaju braćom, te iskrena srca traže Kraljevstvo Božije, koje je mir i radost u Duhu Svetom, molimo te. Za cijeli svijet, da se pokaže solidarnost u doba pandemije i u svim izazovima u kojima stradavaju ljudi, posebno bolesni i siromašni, molimo te. Za svu našu braću i sestre koji pred nama otiđoše s ovog svijeta, obraduj ih darom vječnog spasenja, molimo te. Bože, Ti si svojim apostolima dao Duha Svetog i htio si da i oni, njihovi naslednici, predaju ga ostalim vjernicima. Usliši molitve naše. Ono što je u početcima navještene radosne vijesti izvela Tvoja dobrota, neka i danas zahvati srca onih koji primaju sakramenat svete potvrde i svih nas. Po Kristu Gospodu našem. Amen.
naša žrtva bude pod nama u Otcu Svetom i Čeru. Gospodine Bože naš, zazivamo Tvoje sveto ime da posvetiš ove darove, učini da i mi postanemo vječni prinos Tebi po Kristu, Gospodin s vama, gore srca, vam dajemo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravi sposobnost na vas je svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine sveti, Oče se mogući vječni Bože. Ti se sa svojim Sinom Duhom Sveti, jedan Bog, u trojstvu osoba, jedne božanske narave. Ti se objavio da ista slava u Tebe, Tvome Sinu i Duhu Svetom. Zato ispovjedamo vjeru pravoga, vječnoga Boga, častinu jednoj biti, tri osobe jednakog veličanstva. Tvoje hvale anđeli, arhanđeli, kerubi i serafi, koji te prestaju svaki dan klicati pjevajući složenim glasom. Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao nama, on uze kruh tebi zahvalio, razdavljeno i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš uzeti kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi ovoj kaleš moje krvi, novoga i vječnog saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenju grijeha. Učinite u meni i spomenu. Tajna vjere. Slaveći rake, spomen smrti i uskrsnuće Tvoga Sina, prinosi mi Ti, Gospodine, kruž života i kaleš spasenja i zahvaljamo Te što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, u sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, u savršije rubavi zajedno s Babom, će hraniti se pod našim matom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji su šli mladinske sluča i svi koji preminu što tu smilovanje prevedi iz svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama da zavredimo biti sudjenici vječnoga života s blažnom Bogorodca, Djevicom Marijom, blažnim apostolom Mesim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isu Hristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu te Bogu Otcu samopućenu jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijek i vijekova. Amen. Zajedno s prizvanicima, zajedno njihovim krugovima, svi zajedno molimo za ovu mladost na kojoj počiva naša budućnost, koju predajemo
sve ono najbolje što imamo, ali najviše što im predamo jeste pouzdanje u Božje ljudstvo. Moramo zajedno. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, da je milostvo mir ove naše dane, da pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od svjetnare da, čekajući vlažnu nadu, dolazak spasitelja našeg Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć i vijeka. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svim apostolima, mirom ostavlja, mirom sve daje, mirom ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeku vijekova. Mir, Gospodi, bio vas na svama. Plod duha je mir, u srcu taj mir, poželimo u srcu jednim drugima.
molimo se. Gospodine Bože naš, daj da bude na spasenje tijelo i duševa pričast i vjera u Tvoje vječno trojstvo i jedinstvo koje smo ispovjedili u Kristu Gospodu našem. Amen. Evo nas na koncu ovog svetog misnog slavlja, neka sila Duha Svetoga ostane na našim grizmanicima, neka budu svjedoci, neka ni drugo ne bude oproštaj s ovom župom i crkvom, nego novi početak, imajući vidu da napominje onu manjkavost u pripravi koja je zbog korone ili zbog kojih drugih već razloga bila prisutna i bila je tu. Mi smo na vas sve danas ponosni i sretni, da imamo mladost koja obećava, koja može puno, ali sve će to zavisiti ipak od vas. Sad ćete biti sami svoji odgojitelji, sami svoji modnari i kornilari. To je cijena zrelosti. Ali to jeste blagoslov i dar koji smo vam predali i za koji molimo za sve vas. Čestitam našim obiteljima koje su vas, ipak oni su najsretniji kad vas vide, nekada zaborave na te godine i 17 godina koje su prošle, to je jedan tren, ali splatilo se i neka je to bude blagoslovo i još jedan poticaj za vašu vladu. Nakon blagoslova koji ćemo podijeliti, napravit ćemo zajedničku fotografiju za uspomenu i onda ćete moći poći već kamo ćete slaviti. Kao što sam obećao, za jedan sat nismo bili drugi, kraće je trajalo nego da je biskup tu. E to je tako, ali ništa zato, ja mislim da je Bogu sve jednako drago. Sada primite ovaj svečani blagoslov, ali prije toga htio bih zahvaliti još jednom na trudu svima vama, posebno mom kolegi Fra Dragi koji je s vama posljednje godine, dvije godine, ako su bile, nešto bilo, nešto nije, trudio se. Hvala našim pjevačima koji su uvijek tu da uzveličaju ova slavlja i otkinemo svoga slobodnog Dragana za vas. Hvala i onima koji su nam uredili, čestili, pomagali. Hvala svima tredima i svima koji nam pomažu, Petru. Dakle vas, dakle nam sve nas iđe sila Božja. Gospodin s vama. Bog, Oda svjetla, na današnji dan rasvijetio srca učenika dara Duha Svetoga, neka vas ispuni radošću i udjeli vam obilje duhovskih darova. Amen. Oganj, koji se čudesno pojavio nad učenicima, očistio vas srca od zla i obasjao vas svojim svjetlom. Amen. Duh Sveti ujedinjuje narod različitih jezika u zajedničkom ispovjedanju vjeri. Njegovim darom i vi ustrajali u vjeri, te živeću nadi jednom prispijete u vječno blaženstvo. Amen. I blagoslov Boga se mučio. Otca i Sina i Duha Svetog sašao na vas i ostao vas na stranu. Amen. Vidite u miru. Hvala. Čestitam još jednom svima. Oh,
Evo, stani tamo.